Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Kad obolim bez nade za ozdravljenje, kad postanem potpuni valid, nesposoban da odlučim o životu, kad više ne bude mogućnosti za liječenje pozitivnim rezultatom, pustite me da umrem i nemojte me pokušavati na umjetan način održati na životu. Prihvaćam smrt, a ne prihvaćam ono strašno trpljenje i muke bez smisla i svrhe, ono što sa donosi umjetno održavanje života. Ja sam Ante Vranković i propitujem, biste li potpisali ovu ili sličnu oporuku? Danas se obilježava dan zdravlja. To može biti povod da spomenemo najpoznatijeg liječnika staroga svijeta. Živio je zlatno ili periklobodova antičke grčke. Zove se Hipokrat. Začetnik ideje da liječnici prije stupanja u službu trebaju položiti zakletbu koja je nazvana po njemu Hipokratova zakletba. Mladi liječnici su morali presegnuti da će sve medicinske odluke donositi za dobrobit bolesnika da se nipošto neće upuštati u kiruške zahvate u koje se ne razumiju, te da će strogo čuvati profesionalne tajne. Hipokratova zakletva se polaže i u današnje vrijeme, ali se tijekom povijesti često mijenjala. Najznačajniji dio zakletve odnosi se na odnos liječnih i pacijent. Nikome neću makar me zato molio dati smrtonosni otrov, niti ću mu zanj dati savjet. Isto tako neću dati ženi sredstvo za pometnuće ploda kao liječnik sve ću raditi na korist bolesnika, štitit ću ga od svega što mu može škoditi ili nanijeti nepravdu. Ova dva pravila činiti dobro i otklanjati zlo i danas se smatraju temeljem odnosa liječnika i pacijenta u svakodnevnoj medicinskoj praksi. Prema antičkom idealu dobrote, liječnik se je prema svojim bolesnicima mora odnositi kao brižan roditelj prema svome djetetu. Antički je liječnik paternalist, od latinske riječi pater, otac, jer se za svoje pacijente brine poput brižnog oca tražeći što je najbolje za njih. Medicina traži i nalazi lijekove za razne bolesti. Liječenje je nužno, potrebno i pohvalno. Biblija to potvrđuje. Sam Isus je milosrni samaritanac koji se spušta na zemlju i liječi bolesnom čovječanstvo. Šalje apostole da izgone zloduhe i liječe svaku bolest i svaku nemoć. Liječenje je bitni dio kršćanstva, Mnogi crkveni redovi i ustanove nastali su duhu ovog Isusovog poslanja. Čitavo kršćanstvo je jedna velika akcija spašavanja ili liječenja, ali ne samo tijela nego i duše. Ko stvarno želi pomoći čovjeku izliječiti ga, mora gledati široko i vidjeti čitavog čovjeka dušom i tijelom. Danas nam je zahvaliti za mnoštvo onih koji se brižno brinu za pacijente, ali ima i puno i licemirja kad se vidi kojim smjer ojde svjetska zdravstvena briga za čovjeka ista svjetska zdravstvena organizacija odgovorna je za milijune abortu sa diljem svijeta nikad se više ne govori o zdravlju a nikad više ljudski život nije bio ugrožen zahtjevi za eutanazijom su posljednjih nekoliko godina u naglom porastu neki je nazivaju potpomognuto samoubojstvo drugi tepaju da je to svačije pravo i čim milosrđa eutanazija krčki lijepa smrt odnosno bezbolna smrt odnosi se na namjerno skraćivanje ljudskog života kako bi se neizdječivom bolesniku skratile patnje. Što se događa? Suvremena medicina je napredovala, ali nisu međuljudski odnosi. Kad se govori o eutanaziji, neki su se prisjetili nacističke opsjednutosti čistom i zdravom rasom. Stotine tisuća ljudi je prisilno sterilizirano, a u vrijeme drugog svjetskog rata su masovno uklanjane sve osobe s invaliditetom. Reže Hitler, ono što se ne može izliječiti, to uništimo, jer je suvišan teret. Papa Franjo zna reći da živimo u kulturi odbacivanja. Čak odbacujemo i djecu da bi riješili problem. Odbacujemo starije jer su lijekovi skupi. Svakim činom odbacivanja života ubijamo nadu, a bez nade nema zapravo života. Nijedno ljudsko biće ne može biti proglašeno nesposobno za život. I nakon svih zakonskih, logističkih i financijskih problema ostaje ono najvažnije i najosjetljivije etičko i filozofsko pitanje o tome smije li netko biti gospodar svojega ili tuđeg života. Vratimo se na ono pitanje s početka. Što bi potpisali? Psalm 27 pomaže. Moje mi srce govori, traži lice njegove. Ako me otac imati ostave, gospodin će me primiti. Nauči me gospodine putu svojemu, ravnom me stazom povedi. Svima vama i vašima želim svako dobro, duše i tijela, što hoće reći, veseli i zdravi bili.